Antonela ima 10 godina, ima Down sindrom. Od prvoga razreda pohađa redovitu nastavu i odlično joj ide. A reci, su ti ovo prijatelji ovdje u razredu? A prijateljica? Anđela. Igramo se s njom, zajedno radimo tjelesni, likovni, pjevamo, uglavnom sve zajedno radimo, cijeli razred. Dobra, smiješna, draga, razigrana. Pa isto nam je kao što smo i mi. Djeca su nju prihvatila od prvoga dana, ne samo u razrednom odjeljenju, nego u cijeloj školi. Ona je stvarno prihvaćena i omiljena. Uz učiteljicu i prijatelje koji su joj od početka potpora, uz Nelu, kako je svi od milja zovu, je i njezina osobna asistentica Jelena. Sve predmete prati, iako je prema posebnom programu, osim matematiku, kao što sam rekla, do 100, oni su na milijun. Sve zadatke koje dobije, Antonela bez problema svlada. Nemate pojma koliki je to napredak od prvoga razreda do četvrtoga razreda. Kad je dijete sa posebnim potrebama u razredu zdravoga razvoja i ostalih stvari, onda dijete puno toga nauči. Socijalizacija, kontakt sa drugim osobama, igra se sa zdravom djecom, zapravo kopira njih. Antonela je u redovitoj nastavi zahvaljujući projektu Zadarske županije Inkluzija korak bliže društvu bez prepreka. Ono što je nama Antonela dala, tu ljubav, tu radost, tu toplinu, to nismo mogli ni sanjati. Znači, djeca u razredu su toliko topla. Oni nju osjećaju njezine potrebe i oni su nju na dohvat ruke. Bez potpore cijele zajednice, kaže Antonelina majka, bilo bi mnogo teže. Dok sva zdrava djeca završe školu, idu se igrati, eventualno pisati zadaću. Antonela obavlja defektologe, logopede i trenutno, s obzirom da je operacija noge u zadnje vrijeme bila prisutna, ima fizikalnu terapiju. No sve to, uz nesebično razumijevanje kojim je okružena, Antonela hrabro nosi s osmijehom na licu.